Ekipa Slobode poražena je u susretu 23. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine od Zeničkog Čelika rezultatom 0:1. Jedini gol na utakmici postigao je Haris Dilaver u 18. minuti susreta. Čelik je u 63. minuti mogao povećati vodstvo, ali Jurina sa desne strane sa nekoliko metara šutira pored gola. Najbolju šansu za izjednačenje imao je Antonio Vidović u 69. minuti kada je sa desne strane šutirao, a lopta prošla pored stative. Odličnu priliku za goste nije u 83. minuti iskoristio Miletić šutirajući sa 5-6 metara pravog golmana Gorana Vukliša. Nakon toga još jednom je probao Vidović dvije minute kasnije. Čelik je tako ostvario istorijsku pobjedu. Prvi puta od kako se igra Premijer liga odnio je sa tušnja sva tri boda. Nakon utakmice čuli smo mišljenja oba trenera. Çok önemli bir galibiyet aldık. Mnogo nam je važna jedna pobjeda. Ama çok mücadele ederek kazanılan bir galibiyet. Ali smo je osvojili sa dosta borbe. Ja rakibimiz de çok mücadele etti. I ekipa protivnička je imala dosta dobru kretanje i otpor. Zemin iki takıma da zaman zaman sorunlar yaşattı. Težak teren je bio za oba dvije ekipe problematičan. Bazen ev sahibi takımlara bu zemin daha dezavantaj olabiliyor. Ovako težak teren je nekad i veći protivnik domaćoj ekipi. İlk yarı istediklerimizi yapabildik önde baskı rakibi şaşırtmak adına. Prvom poluvremenu smo ostvarili ono što smo želili, pritiskom smo ekipu, domaću ekipu pritisli. Mi smo imali, smio bi se usuditi, možda posjed lopte, možda i 80% i šta ja znam, međutim ne pobjeđuju se utakmice na posjed lopte, nego na postignute golove. Pripremili smo ponovo dovoljno šansi da bi mogli da ponesemo tri boda, u stvari da zaustavimo tri boda ovdje na tušnju i da ih pobjedimo u ovoj utakmici. Međutim, nismo to uspjeli, vidjeli ste da smo pokušali, uveli smo sve dostupne napadače koji su bili znači, u ovom trenutku na klupi, svi su ušli u igru, svi su pokušali smo da promijenimo tempo utakmice, pokušali smo da promijenimo opasnost utakmice, znači to su ti igrači koje mi imamo i sa njima igramo. Sada slijedi pauza u prvenstvu zbog nastupa naše selekcije u kvalifikacijama za Euro iduće godine.